Znači, kao što već znate, na zahtjev radnika koji jučer nisu izvršili odvoz otpada i koji su se okupili u znak podrške trojici radnika, uprava je inicijalnu odluku o suspenziji zamijenila pisanom odlukom koja stavlja izvanredne otkaze izvan snage i najavila je njihovo preispitivanje. Usprkos tome što je uprava Zagrebačkog holdinga udovoljila zahtjevu radnika, oni se do sada nisu vratili na posao. Jutro se s radnicima razgovarala skoro cijela uprava, menadžment Čistoće, prilikom čega su okupljeni radnici putem sindikalnih predstavnika iznijeli i niz drugih, odnosno dodatnih zahtjeva koji se tiču primanja, uvjeta i organizacije rada. Važno je napomenuti da je u Zagrebačkom holdingu kolektivni ugovor na snazi i u potpunosti se poštuje. No kao socijalno osjetljiva uprava uzeli smo u obzir inflaciju i povećani pritisak na radnike zbog uvođenja novog modela prikupljanja otpada, te smo prošle jeseni pokrenuli pregovore sa sindikatima oko povećanja materijalnih prava radnika. Obje strane su se naime složile da je materijalna prava potrebno povećati. Sindikati su inzistirali na postupnom povećanju osnovice jednako za sve radnike, a uprava je željela ciljano najviše povećati materijalna prava upravo radnicima sa najnižim primanjima. Stoga pregovori nisu uspjeli, te smo krajem 2022. godine donijeli jednostranu odluku kojom se unapređuju materijalna prava radnika. Tom od 7,67% godišnje bruto mase plaća u prosjeku. Uz navedeno, planiramo u ovoj godini investirati dodatnih skoro 1,8 milijuna eura, odnosno 13,5 milijuna kuna, za korekcije u sistematizaciji radnih mjesta. To konkretno znači, za siječanj prosječna isplata za radnike u Čistoći iznosi 1105 eura s uključenim i neoporezivim isplatama i dodacima za prijevoz. Konkretno komunalnim radnicima u prosjeku je na račun isplaćeno 992 eura, što također uključuje i nove neoporezive isplate, a radnicima na radnom mjestu vozač prosječno 1240 eura. Na ovaj način, a uzimajući u obzir i povećanje toplog obroka u četvrtom kvartalu ove godine, prosječni rast neto plaće za siječanj kreće se između skoro 94 eura, odnosno 707 kuna, odnosno 13,67% za komunalne radnike i 74,32 eura, odnosno 560 kuna, odnosno 5% za sve druge radnike u višim kategorijama posla. Svojim odgovorom. Dakle, svega što smo rekli, što smo vam iznijeli, mi očekujemo da će se radnici što prije raditi posao u svrhu općeg dobra i činjenica da odvoz otpada je jedna od temeljnih djelatnosti da bi se održala javna higijena i zaštitila ljudska zdravlja. Tako da u tom kontekstu mi građani moramo za određenost higijeni, a radnike dalje pozivamo da odrade ono što se od njih očekuje, s obzirom da su inicijalni zahtjevi koji su oni pred nas podnijeli jučer i za koji su rekli da su osnovni prijepor ispunili, sve ostalo je stvar daljih pregovora. Njihove, kao što je rekao predsjednik Novaković, njihove zahtjeve su artikulirali putem sindikata, znači predsjednici sindikata, kada se vrati za stove razgovarati, ali posao moramo dalje. I to je to. Mi razmišljamo naravno o situaciji ako se radnici vjeruju na posao, koji su nam nekakve alternativni modeli, oni postoje, o njima nećemo sad razgovarati, ne želimo da mi dođe, ali moramo reći da mi, osim što smo poslodavci, mi smo i također najveće komunalno poduzeće, jedini zapravo koji smo dužni osigurati zaštitu. I zadnje pitanje, s obzirom na nezadovoljstvo koje u Čistoći postoji i u drugim podružnicama unutar Zagrebačkog holdinga, strahujete li od sličnog scenarija i tako? Evo, teško je reći da strahujemo, znači to je neki scenarij koji mi ne zagovaramo. Vi ste svjesni da Zagrebački holding nema izvore prihoda osim prihoda po osnovi komunalnih usluga koje pružamo, da smo mi prošli jedan bolan proces restrukturiranja, izlaska iz krize i saniranja gubitaka koje smo operativno poslovali. Jednostavno, mi novaca nemamo za značajno povećanje materijalnih prava koji se ne bi prelili na račune građana. Mi smo kao odgovoran poslodavac toga svjesni i ne želimo
raditi eskalaciju cijena, a niti možemo obećati radnicima nešto što ne možemo ispuniti. U kontekstu toga vodimo i pregovore i ja iskreno vjerujem da ćemo mi doći do kompromisa. Kolektivima postoje različiti modeli na koje se reagira u ovoj situaciji. Jedan od modela je tražiti i sudsku zabranu, samo za to treba ustanoviti točno kome se treba zabraniti štrajk, a drugi modeli su oni direktni koji su sankcije za ljudi koji ne provode javne zadatke koje trebaju provoditi za što bi bilo i plaće. Gledajte, alternative u tom dijelu su takve da to preuzme neko drugi, što je zadnje što treba da se provodi, jer smatramo i dalje da u Zagrebu treba biti javno preduzeće koje se bavi odvozom otpada, koji zapravo obavlja tu primarnu djelatnost koja je u javnom interesu. To je odvoz otpada od kućanstva i od pravnih osoba. Kućanstva su nama prioritet. Ja bih samo dodao još jednu stvar, naravno govorit ću na vaše pitanje o ostavke. Dakle, sve ove promjene koje se događaju u Zagrebu po pitanju gospodarenja otpadom imaju dvije komponente. Najvažnije, jako važne komponente su upravo naše djelatnice. Oni u ovom dijelu zaista imaju vrlo velike izazove i nastoje se prilagoditi promjenama koje nam diktiraju korisnici. Znači, korisnici su počeli u Zagrebu napokon raditi otpad, dio korisnika, nažalost, se s tim otpadom još ne postupno onako kako bi trebali i ovo je još jedan dokaz da implementacija sustava u kojem će svi spremnici na javnim površinama biti pod nadzorom, dakle, u boksovima je ispravno. Ovako, kad imamo spremnike koji može pristupiti bilo ko, često pristupaju osobe koje uopće ne žive tamo i stresaju svašta, to će dovesti do ovakve stvari. U tom dijelu apsolutno imamo razumijevanje za radnika i za promjene koje oni moraju implementirati na terenu. Također jedna od olakotnih okolnosti prilikom donošenja opusta zapravo te odluke i činjenica da, što smo saznali kasnije, da se te djelatnike konkretno na toj lokaciji svaki put kad dolaze snima, što isto nije jedna uobičajena situacija koja stvara da se njih sredovito snimalo, nisu jedini. Što se tiče moje ostavke, dakle, moj opoziv je uvijek na stolu, ja imam mislim dat trenutno, zato što smatram da nisu stvoreni nikakvi preduvjeti i definitivno sam osoba koja je odgovorna do te mjere da neće ostaviti firmu u gorem stanju nego što je zatekla. Ja nisam rekao da je situacija protišna, nego da je štrajk otišao van kontrole, da taj štrajk nije organiziran, nije najavljen, u njemu ne sudjeluju predstavnici sindikata i u tom kontekstu sam izrekao da je to van kontrole. Hvala. Izvolite.